Ja sam Miljan Golubović, učenik sam 4. razreda srednje stručne škole na smjeru energetika i smatram da svako ko sebe u budućnosti vidi kao inženjera, električara i instalatera bi trebao da upiše ovaj smjer. Uz pomoć profesora i nas đaka u odličnim uslovima stečite ujedno i znanje potrebno i za rad i za nastavak obrazovanja.